Poštovani gledatelji, još jedno vas pozdravljamo na početku emisije sučeljavanja listi za vijeća za lokalne izbore u Bosni i Hercegovini 2016. godine. Sedma emisija, na rasporedu nam je Tomislav Grad. Odmah ćemo na početku, kako ne bi duljili, predstaviti naše večerašnje kandidate i liste koji su se odazvali u ovu emisiju sučeljavanja. S nama je gospodin Zdravko Prka, kandidat liste Zajedno za Tomislav Grad, koalicija Hrvatska nezavisna lista, HSP BiH, Hrvatski savez HKDU Hrast, naravno za općinsko vijeće Tomislav Grad. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, hvala lijepo. I Ilija Sliško, kandidat liste Hrvatske republikanske stranke, također za isto vijeće, za vijeće Tomislav Grada. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Samo je trebao biti gospodin Drago Stanić, nositelj liste HDZ-a 90. i HSS-a Stjepan Radić, ali gospodin Stanić se ispričao zbog nekih obveza. Evo samo ukratko pravila, kao i svaka emisija do sada. Imamo cjeline. Za svaku cjelinu imate 2 minute za odgovor. Ukoliko imate određenu repliku, možete iskoristiti jednu po svakome odgovoru. Ona je u trajanju od minute ili može biti odgovor na repliku 30 sekundi. Evo, to su jednostavna i kratka pravila. Mi možemo krenuti od vas, gospodine Prka, za početak naravno vaše 2 minute da predstavite ukratko neke glavne smjernice vaše liste. Što ste pripremili za lokalne izbore? Ovako, ja dolazim, dakle, kandidat sam na listi Zajedno za Tomislavgrad. Vi ste rekli, ona se sastoji od Hrvatske nezavisne liste, HSP-a BiH i Hrvatskog saveza HKDU Hrast. Dakle, ono što nas je povezalo u ovom slučaju su, dakle, lokalni problemi, dakle, probleme lokalne zajednice koji se iz godine u godinu, dakle, spominju iz izbornog ciklusa do izbornog ciklusa. Naš program je zapravo jedna konstanta, gotovo od 2000. godine do danas. Istina je, neki će reći da smo pomalo mijenjali stranke, ali ostaje, dakle, jedna jezgra ove naše, da kažem, ekipe u Tomislavgradu, koja je još od 2000. godine preuzela tada vođenje općine, pa 2004. godine, što, dakle, u općini, što na razini županije. I cijelo vrijeme, dakle, nastavimo pokazati svojim radom, svojim djelima, dakle, i u privatnom životu i kroz instituciju općine, jedan drugačiji odnos, kad kažem drugačiji od onoga koji je prisutan već, evo, u većini općina od sada vladajuće strukture. Dakle, jedan drugačiji način ponašanja lokalnog političara od razine načelnika, predsjednika općinskog vijeća pa do svakog pojedinog vijećnika. Dakle, i kad smo bili na vlasti i kao oporba, uvijek nam je bio jedan cilj, a to je Tomislavgrad i boljitak, dakle, i opstanak i ostanak u Tomislavgradu. Opće je poznato da je Tomislavgrad jedna sredina koja su problemi slojeviti. Dakle, imamo više problema odnosno na neke druge općine, ali jednostavno mi nismo mogli birati svoje mjesto rođenja. Mi pripadamo općini Tomislavgrad i jedan moj prijatelj ima običaj reći, dakle, moja država je moj Tomislavgrad. Evo, hvala vam što ste otvorili emisiju. Isto pitanje za vas, gospodine Sliško. Što vaša lista nudi novo ili bolje baš za Tomislavgrad? Evo, kao što ste rekli, ja sam Ilija Sliško, predsjednik Hrvatske republikanske stranke u Tomislavgradu. Ono po čemu se mi razlikujemo od svih ostalih stranaka koje egzistiraju na području Tomislavgrada je to da smo mi članovi stranke isključivo mladi ljudi koji nemaju nikakve repove iz prošlosti, nisu sudjelovali izravno u političkim dešavanjima u općini Tomislavgrad. Svjedoci smo u današnje vrijeme da je općina Tomislavgrad postala grad slučaj. Prepoznatljiva isključivo po tome što je enormno iseljavanje u općini Tomislavgrad. Zanemarimo li čak i iseljavanje, demografski trendovi koji se javljaju u općini Tomislavgrad su izrazito katastrofalni. Iz godine u godinu gubimo stanovništvo, imamo negativan prirodni prirast negdje oko 150 stanovnika godišnje. Znači, za sljedećih nekih 20 godina da nitko živ ne iseljava, izgubit ćemo negdje oko 3000 stanovnika. To je bio isključivi razlog zašto smo se mi, mladi, uključili u Hrvatsku republikansku stranku, ponuditi neke nove ideje i nove vizije kako razvijati općinu Tomislavgrad. Smatramo da u zadnjih 20 godina općina Tomislavgrad nema viziju gospodarskog razvoja. Bili su neki pomaci, napravljene spisak prirodnih resursa na koji
bi se trebalo bazirati gospodarstvo, no nažalost dalje od toga nije ništa napravljeno. Mi smatramo da trebamo ulagati u one stvari u koje imamo neke prirodne resurse kao što su poljoprivreda. Ne zaboravimo da je Tomislavgrad nekada bio žitnica Hercegovine, a ne samo Hercegovine, nego i Dalmacije. Trebamo razvijati turizam i šumarstvo, ono za što imamo resurse. Sve ostale projekte koji su danas, moglo bi se reći, na tihi način pokušavaju uvesti u Tomislavgrad i nude se kao rješenje, želimo odbaciti. Ovdje bi želio spomenuti termoelektranu Kongora, koja je po nama točka na i koja bi završila ovo enormno iseljavanje koje se događa. Mi se žustro protivimo tome projektu i kao alternativu nudimo, što je u javnosti manje poznato, proglašenje nacionalnog parka Čvrsnica Čabulja Vran, koje bi po nama imala bolje efekte za gospodarstvo nego ovaj projekt koji se nudi sad. Evo, hvala vam, dotaknut ćemo se i tih dijelova. Gospodine Prka, koliki uvid imate u općinske financije, vaš pogled na punjenje i raspodjelu proračuna? Imate li neke ideje koje želite prenijeti biračima? Ja imam sreću ili nesreću, ne znam kako bi to nazvao, da sam bio načelnik općine Tomislavgrad od 2000. do 2008. godine. U posljednje vrijeme sam vijećnik u općinskom vijeću, a i prije toga sam radio u općini Tomislavgrad, tako da je ovo, ja bih rekao, moja specijalnost, znači lokalna samouprava. I naravno ovo što je govorio kolega Sliško, nije dovoljno samo nabrojati probleme, odnosno i nabrojati prednosti. Uvijek se postavlja pitanje kako određene potencijale pretvoriti u stvarnost. Upravo tako. I to je pitanje svih pitanja i naravno tu nema jednoznačnog odgovora. Ne može se u kratkim crtama naći odgovor i ponuditi iz rukava rješenje. Što se tiče financija općine Tomislavgrad, vrlo dobro sam upoznao s njima. Evo, reći ću da 2000. godine smo imali proračun negdje nešto manje od 2 miliona maraka. To je ono što sam ja tada zatekao u općini Tomislavgrad. Išlo se dakle jednim razvojem, podizanjem prihoda, vođenjem računa o rashodima i tako dalje, da sad se ne vraćamo u prošlost, nego govorimo o sadašnjosti. Dakle, sada je realan proračun općine Tomislavgrad nekih do 9 miliona maraka. Dakle, imamo osnovni prihod naše općine, su naravno taj prihod PDV-a koji se stabilizirao na 3 miliona i nešto. Imamo prihode od hidroakumulacije Buško jezero. I to je jedna posebna tema koja zavrijeđuje posebnu obradu i posebnu pažnju. I specifičnost ovoga problema je to što je jezero na prostoru općine Tomislavgrad i općine Livno, manjim dijelom, većim dijelom na prostoru općine Tomislavgrad, a struja se proizvodi u Republici Hrvatskoj. I to je vječita tema, dakle, od postanka toga jezera, da jednostavno nismo još uvijek našli način, nismo našli mehanizme kako naplatiti prihode od proizvodnje električne energije u Hrvatskoj. Hrvatska je u ovom slučaju se postavila na način interesa, dakle jednostranog interesa, i ovdje je potrebno u svakom slučaju krenuti u jednu pravnu borbu, pravnu bitku da se ti prihodi značajno povećaju. Ako znamo da je potencijal tih prihoda, odnosno mogućnost naplate tih prihoda negdje do 20 miliona maraka. Mi sada imamo nekih 2 miliona do 3 miliona prihoda na razini godine i smatram da su to nedovoljna sredstva, odnosno na ono što je uništeno izgradnjom te hidroakumulacije, gdje je 70. godina, dakle, raseljeno preko 5000 Hrvata iz ovoga dijela, i to se može reći da je to bio jedan politički projekt. I sad moramo vratiti, znači ispraviti tu nepravdu koja se tada događala. I to će trajati sigurno, ali se moramo krenuti u tu borbu. Evo ga, to su bile dvije minute. Od novaca puno toga počinje stav Hrvatske republikanske stranke. Što se tiče proračuna općine Tomislavgrad, nama su sporne i prihodovna i rashodovna strana. Evo, kolega Zdravko je se dotakao pitanja Buškoga jezera. Smatramo da je to pitanje trebalo biti pokrenuto za vrijeme mandata gospodina Zdravka, kada je bio gradonačelnik općine Tomislavgrad. Ne zaboravimo da smo izgubili nekih, ajmo reći, desetak proračuna skoro općine Tomislavgrad, zato što to pitanje nije pokrenuto na vrijeme. Tek u zadnje 2-3 godine se pokrenulo pitanje gdje se povedeni sudski postupak. Što se tiče rashodovne strane, smatramo da se proračunska sredstva ne troše namjenski. Tu imate neke apsurde kad pogledate općinski proračun, na primjer porodiljne naknade
Iako imamo izuzetne demografske probleme, iznose negdje oko 30.000 maraka za sve porodilje u Tomislavgradu. U isto vrijeme se izdvaja za leasing općinskih vozila negdje oko 60.000 maraka. Smatramo da te stvari treba uskladiti, smanjiti rashode, racionalizirati sredstva i usmjeriti ih na prave stvari. Povećanje porodiljnih naknada, poticaj gospodarstvenicima za zapošljavanje mladih ljudi. Kažem vam, ako ne uspijemo riješiti taj demografski problem koji muči općinu Tomislavgrad, sve ostale stvari će biti nebitne u nekom razdoblju od sljedećih 10 godina. Vi ste htjeli repliku? Svakako. Izvolite, minuta. Dakle, kolega je dovoljno mlad, dakle, da ne može baš poznati i zato mu ne zamjeram, nije dovoljno upoznat sa onime što sam ja radio u svoja dva mandata. Samo da podsjetim, dakle, do 2002. godine sredstva od hidroakumulacije su bila usmjerena za izgradnju vodovoda Josip Jović na prostoru općine Tomislavgrad. I dakle, mi nismo imali nikakvih prihoda do tada, odnosno imali smo prihode koji su se investirali u taj vodovod. Nakon toga, itekako je krenula borba, ja sam imao niz sastanaka u HEP-u, najavljivao sam se više puta, od toga sam uspio dva puta doći na te sastanke. Protestirali smo, pisali smo dopise, tražili, htjeli smo podići na višu razinu rješavanja ovoga problema, ali nije podignuto na višu razinu jer smo željeli da općina Tomislavgrad i općina Livno zajedno sa Herceg-Bosanskom županijom dakle kreiraju taj dio politike odnosa prema HEP-u. I tek je negdje 2006. ili 2007. godine donijet zakon o hidroakumulacijama gdje se jasno preciziralo naplata po proizvedenom kilovat satu električne energije. Tada je bilo 0,05 feniga po gigavat satu ili nečemu. Da bi, evo, primjer radi ja, ne ja, nego ova ekipa s kojom dakle, sam zajedno u Domu naroda donijela zakon gdje se udostručava naknada. Tako da ipak smo mi napravili jedan pomak. Dakle, ne može to napraviti ovaj proces koji će trajati i neko će ga morati gurati, bez obzira tko bio na vlasti. Dobro. Možda replika. Kratko. Evo, ako niste uspjeli 8 godina kad ste bili na vlasti, ne znam zašto mislite da ćete uspjeti u sljedećih, na primjer, 4 godine. Stvar je u tome da Elektroprivreda Hrvatske ima prihod negdje skoro oko 100 miliona maraka od Buškoga jezera. Općina Tomislavgrad i Livno dobivaju nekoliko miliona maraka. Kad zbrojimo sve ove godine koje su prošle unatrag, dolazi se do cifre od nekih skoro 100 miliona maraka. Uložiti to u gospodarstvo Tomislavgradu, u infrastrukturu, socijalna pitanja, nešto, mogli bismo riješiti cijeli niz pitanja. Nažalost, to do sada nije učinjeno. Mi baš smatramo da treba to dignuti na višu razinu, uključiti u to i naše predstavnike u Hrvatskom saboru. Da, zamislite samo koliko je bilo izbornih kampanja gdje su natjecatelji za Hrvatski sabor, za mjesto predsjednice, za premijera dolazili u Tomislavgrad, da nitko nije spomenuo i na višu razinu dignuo to pitanje. Da. Možemo li prijeći na drugu cjelinu? Apsolutno, nema više replika, nikakvi sam možete da kažem. Ovo je proces, 30 sekundi za to ne ide tako jednostavno kako kolega misli. On nije bio do sada, nije sudjelovao u procesima donošenja odluka. To je mukotrpna procedura, mukotrpan proces koji će trajati sigurno godinama i od njega se nije odustalo. Dakle, on i sada traje, na različite način se lobira. To što nije netko od naših zastupnika, ja ne znam, treba njih pitati. I možemo uputiti pitanje i danas imamo 3 zastupnika iz dijaspore, odnosno konkretnije iz Bosne i Hercegovine. Dobro. Evo, prošle godine smo čitali o gradskim ljekarnama u Tomislavgradu, što nas dovodi do teme javnih poduzeća u vašoj općini. Kako je stanje? Što predlažete? Što može bolje? Javna poduzeća, vjerojatno ste mislili i na javne ustanove. Dakle, u vlasništvu općine Tomislavgrad ima ih nekolicina. Ja bih evo želio i na neki način i nabrojati, čisto da se zna o čemu razgovaramo. Jedno od važnijih i najbitnijih za mene poduzeća je dakle, komunalno poduzeće, javno komunalno poduzeće koje se bavi dakle, vodoopskrbom i odvozom smeća. Tu je dakle, dalje Radio Tomislavgrad, javna ustanova Dom kulture, kulturno-informativni centar, zatim gradska ljekarna, tu je još i veterinarska stanica, ne znam jesu neki preskočio. Uglavnom, dakle, većina ovih poduzeća, gradska sportska dvorana, naravno, isto tako javna ustanova, većina tih poduzeća posluje, nažalost, sa gubitkom. Zašto je to tako? To isto možemo elaborirati na dugo i na široko. Prešućivali smo svi mi, možda sam i ja, snosim dio odgovornosti zašto nisam kao načelnik tražio
odgovornost i smjenu svakog onoga direktora ili ravnatelja koji puste sa gubitkom. Međutim, neke stvari su se događale u određenom vremenu u kojem smo živjeli i bilo je tu objektivnih i subjektivnih okolnosti. Ali cilj nam mora biti, dakle, svako poduzeće da posluje sa, barem sa bez gubitaka, što, kako popularno nazivaju, sa pozitivnom nulom. Mogu ovdje pohvaliti, recimo, veterinarsku stanicu. Ona zaista, s obzirom na okolnosti kojima radi, oni izgleda da još najbolje posluju. A sva ostala poduzeća jednostavno imaju dugovanja prema djelatnicima, prema elektroprivredi, neplaćena struja, neplaćeni doprinosi, putni troškovi itd. Ovo se definitivno mora promijeniti i predlagao sam i sad ću predlagati sigurno jedan drugačiji model, dakle i okrupnjavanje i upravne strukture. Mi u svakoj javnoj ustanovi imamo po nadzorni odbor kojima je samo cilj, da zaboravio sam dječji vrtić recimo, kojima je cilj naplati taj svoj angažman. Je li to 100, 200, 300, 500 ili 1000 maraka? Dakle, jedni je cilj, dakle, da se ti ljudi u nadzornim odborima i nadzornim vijećima, upravnim vijećima naplate. Da, zaboravio sam i starački dom, recimo. Ovoga. Da, ima ih više, zato ih nismo nabrali. Imamo poduzeća koja su od vitalnog interesa za općinu. To je komunalno poduzeće, to je starački dom još uvijek, iako i on može biti privatan. Ovi druga poduzeća, dakle, mogu komotno se napraviti jedan drugačiji model ili privatna poduzeća ili određeno javno-privatno partnerstvo koje, nažalost, još uvijek nije zaživjelo na našim prostorima, ali sad se pošlo već razgovarati, odnosno već su pripremljeni određeni nacrti zakona o javno-privatnom partnerstvu gdje će sigurno biti prostora da se oslobodi novac koji na koncu ide iz proračuna za određena poduzeća koja čak i nije potrebno. Da. Privatizacija, javno-privatno partnerstvo, nešto treće, vaš odgovor. Što se tiče poduzeća u vlasništvu općine Tomislavgrad, smatramo da u zadnjih 20 godina to su isključivo mjesta gdje će političke stranke zbrinjavati svoje kadrove. Rezultat toga je da posluju sva poduzeća u Tomislavgradu s gubitkom. Nažalost, iz proračunskih sredstava se godišnje izdvaja nekoliko stotina tisuća maraka da bi se sanirali gubici. Kao što je kolega spomenuo, brojni propusti se događali u samom funkcioniranju. Mi smatramo da ta poduzeća treba sva restrukturirati. Nepojmljivo je da poduzeće koje ima monopol u određenoj djelatnosti posluje s gubitkom. Smatram odgovornim sve ljude koji su vodili općinu do današnjih dana, što nisu se značajnije pozabavili tim problemom, jer jednostavno gubimo značajna sredstva koje bi mogli preusmjeriti u neke druge značajnije za nas svrhe, tako da isplaćivamo plaće političkim slugama. Po meni je to neprihvatljivo. Izvolite, minuta. Dijelom se mogu složiti sa konstatacijama mladog kolege Sliške. Sigurno da nima slučajeva, odnosno vrlo često se radi ta takozvana politička zapošljavanja. Nažalost, politika je neizbježna, ne nužna. Dakle, postoje radna mjesta koja ne bi smjela biti i nisu politička. Postoje određena radna mjesta koja jednostavno načelnik i njegova struktura ima pravo na promjene i treba odgovarati. Nažalost, evo, sve ovo vrijeme pojam odgovornosti ne postoji, ne stanuje. Mi nismo se odmakli baš puno. Ja sam očekivao, evo, sve greške koje sam ja radio u svojim mandatima ili moj prethodnik, znači ja sam eliminirao značajan broj grešaka moga prethodnika. Ja sam očekivao da će se eliminirati nakon mene određene pogreške, dakle da ćemo svaki puta ići za jednu razinu više. Da. Ali mi došli smo u situaciju da mi se polako spuštamo, a ne idemo naprijed. Može replika, kratka samo. Može. Mislim da mi nemamo više vremena da bi se naknadno polivali vodom ili bilo šta radili. Stvar je ta da su propusti u cijelom nizu godina, zadnjih 20 godina, sustavno rađeni i da je to počela biti neka politička praksa. Da se odradi mandat i onda se kasnije kaže da je se moglo nešto napraviti. Vi ste spomenuli ovdje gradske ljekarne. Tu je očita sprega i sadašnje vlasti i bivše vlasti gdje su gradske ljekarne, ako mogu samo da završim, gdje su gradske vlasti izmjestili gradsku ljekarnu iz doma zdravlja gdje je mogla profitabilno raditi na lokaciju koja je u najmanju ruku neprimjerena. Posljedica toga je da su gradske ljekarne skoro pred bankrotom. Odgovor vaš. Ma, znate šta, ja ne bih htio vas nešto uvjeravati ovdje i nije mi cilj uvjeravati vas, ali ja bih molio da vi malo više argumentirano ovoga, jer ne možete svrstavati sve u isti koš, a to je popularno reći, svi su oni dakle isti, svi su oni radili iste greške. Ja baš tebe se s tim složio, a molio bih argument ako je moguće. Ako nije, izvolite, vi imate svoj naravno način ovoga izražavanja svoga mišljenja, a bilo bi dobro da ga potkrijepite argumentima. Primjer radi gradska ljekarna, kada je ona postala gradska ljekarna, kada je osnovno. Znate li koje godine? Pogodite u 3 godine.
Dakle, ne znate. Znači, u vrijeme, ako govorimo o prošlim vlastima, onda sam ja u toj vlasti prošao. Dakle, ona nije bila gradska ljekarna, bila u sklopu doma zdravlja, a osnivač doma zdravlja je naša županija. Dobro, evo, odgovor vaš. Samo rekli da nisam namjerno želio odgovoriti na pitanje. Bitne su posljedice. Danas je stvar da gradske ljekarne propadaju. Ko je odgovoran za to što gradske ljekarne propadaju? Vjerovatno gradska vlast, nisu ljudi, po meni. Situacija je došla do tolikog apsurda da su se čak udružile i više razine vlasti od županijske i općinske vlasti s očitim ciljem da se pogoduje nekom privatnom vlasniku. Ja ne mogu ovdje ulaziti u detalje jer nemam točne dokaze, no mi smo jedini koji smo ukazivali na taj problem. Obraćali su nam se čak i djelatnici u gradskoj ljekarni sa svojim problemima. Smatram da nije samo predizborno vrijeme to kad to treba spomenuti. Mi o tome pišemo već skoro godinu dana. No, dobro, ja ne pišem, ali su se meni isto obraćali. Ja sam se kroz vijeće borio za njih. Razumijete, ne bitno kome se oni obraćali i šta smo radili po to. Nismo mogli ništa raditi. Ja nisam mogao ništa raditi. Jedno sam mogao protestirati na općinskom vijeću. Možda ćemo jedno morati posvetiti malo širu tematiku. Pa to je tema koja služi pozornost, sigurno. Ovdje je ili bar jedan prilog i poslije izbora, da se razumijemo. No dobro, mi moramo ići dalje. Očita sprega vlasti da se pogoduje nekom privatnom interesu. Kažem vam, ne mogu točno tvrditi jer nemam dokaze. No, izmjestiti gradsku ljekarnu koja će u roku nekog vremena skoro propasti, kazali. Mislim da... Jedna stvar koje se nismo doticali kroz druge općine, a morali bi ovdje, o njoj je također bilo govora, to su birački popisi, dopisno glasovanje. Vidjeli smo, pisalo se o Tomislavgradu i u tome kontekstu, neko neprirodno povećanje broja birača. Gospodine Prka, što vi mislite o tome? Pa ja bih rekao da ono nije neprirodno, nego je nenormalno, neočekivano zapravo. Da. Istina je da je značajan broj ljudi iselio posljednjih godina, i to ne u doba moga mandata, nego u posljednje vrijeme. Znači, značajno ovoga iseljavanje. I ove godine, dakle, imamo brojku od 1003, ispravim ako griješim, gospodine Sliško, 1003 dopisna glasača. Istina. U odnosu na prethodne, na lokalne izbore 2012. godine, kada je bilo oko 200 možda tu negdje, to je značajno, dakle, prenenormalno povećanje. Što se dogodilo? Mi smo se svi pitali, što zapravo i u tu svrhu smo i održali nekoliko sastanaka, mi predstavnici političkih stranaka, dakle, evo, uključujući i nas ovdje nazoče, nas dvojicu, još neke, dakle, stranke u općini Tomislavgrad, gdje smo tražili, gdje smo izrazili prije svega sumnju. Znači, opravdanu sumnju da nešto tu nešto ima. Jer ne može se dogoditi da, evo, što bi rekao moj jedan kolega, da neki ljudi koji žive u Švedskoj prijavili se u Trilju glasovati na nekoj adresi ovoga, ili žive u Tomislavgradu, prijavili se u Trilju. Znači, nešto se događalo, nešto čudno. Mi smo zato uputili zahtjev i već su upoznate i Centralno izborno povjerenstvo, Središnje izborno povjerenstvo i pravosudna tijela i takozvani organi gonjenja da se proba ispitati što se tu događa i da se sukladno tome poduzmu određene mjere. Jer smatramo da je značajan broj dopisnih glasova da nije pravilno, dakle, urađen, znači da tu postoje indicije, sumnje da je netko zloupotrijebio svoje položaje, bilo u nekim poduzećima gdje su štampane, odnosno fotokopirane te osobne iskaznice, davane adrese ovakve ili onakve. Tako da tražimo zaista da se to istjera na čistac i da se sukladno tome pokrenu određene radnje ovoga od strane države. Evo, ista sumnja. Za vas je li to samo sumnja ili postoje već neke činjenice iza ovoga problema? Evo još malo informacija o toj temi. Mi iz HRS-ma smo bili inicijatori koji smo pokrenuli to pitanje. Nenormalna je brojka da je povećanje glasača koji glasuju sa strane negdje oko 870%. Može to biti posljedica iseljavanja? Sama ta brojka govori da je tu postoji neka opravdana sumnja. Iako, usprkos enormnom iseljavanju, došli smo do nekih podataka da ljudi koji su na tome popisu uopće ne znaju da su na popisu i niti su davali dokumente, ni prijavljivali se za to. Što se tiče još dopisnog glasovanja, mi smo također uputili dopis i Središnjoj izbornoj komisiji i tužbu prema SIP-i da ispitaju taj popis, jer mislimo da nema smisla ići u izborni ciklus ako unaprijed to u općinskom vijeću iznosi negdje oko 4-5 mandata. Ako je neko potpisom na papir uzeo 4-5 mandata,
Smatramo da to nije u nekom demokratskom duhu i smatramo uglavnom velike stranke, prvenstveno HDZ, BiH, da su oni odgovorni za to, jer očito je postao problem više na biračkim mjestima raditi određene malverzacije, pa su sad napravili licemjere, po meni par excellence, da ljude koje su iselili iz Tomislav grada sada manipuliraju s njihovim podacima. Ne mogu tvrditi da je to baš, ali jedini su oni koji nisu potpisali taj zakon. Ako mogu dopuniti, dakle, mi smo na to zajedničkom sastanku gdje su bili predstavnici Hrvatske nezavisne liste, Hrvatskih republikanaca, HDZ 90, HSS, neovisni kandidat, Dragan Šimunović, zatim, koji je bio, pomozi mi, molim te. Uglavnom, većina iz SDP-a su bili također, nije bilo SDA i HDZ BiH. I mi smo zajedno potpisali. Oni su se pojavili na sastanku, nažalost, HDZ BiH, SDA nisu potpisali tu inicijativu. Mi smo dakle potpisali taj zahtjev, inicijativu zahtjev prema svim dakle tijelima da se poduzmu sve potrebne radnje kojima država raspolaže, a raspolaže sa puno toga. Znate, može samo provjeriti ovo što je rekao kolega Sliško. Ako čovjek ne zna da je on prijavljen za dopisno glasovanje, što se to dogodilo? Kako je to njegova osobna iskaznica kopirana? Kako je njegov potpis tamo stavljen? Kako je znači, sumnje, i to opravdane sumnje, postoje. Ja se nadam da neće ostati samo na ovoj našoj priči koju smo mi podigli na jednu razinu, kažem, zajedno. Da neće ostati samo na priči, nego da će se stvarno određeni koraci poduzeti. I svako onaj koji je odgovoran, pa bio to moj kolega iz moje stranke ili njegove ili bilo koje stranke, dakle, ili bilo koja osoba koja je to uradila, neka odgovara. Može samo kratko. Za takve stvari odraditi taj posao je potrebna mašinerija. Nažalost, mi male stranke nemamo takve stvari i možda to nije ni nažalost. Bolje možda da idemo ovim putom. Mi možemo izraziti sumnju, na nama nije da istraživamo i da prozivamo ko je to odradio. Mi smo izrazili sumnju. Oni koji nisu potpisali taj dokument je HDZ, BiH i SDA. Na istražnim organima je da spriječe pokušaj bilo čega nepravilnosti u izbornom procesu. Da. Osobne iskaznice, ljudi, socijalna politika nam je sljedeća cijelina. Oprostite, samo ako može jedna rečenica. Ovo, može, 30 sekundi. Evo, ovo naše dakle, razmišljanje oko ovih dopisnih glasova, zapravo nam će samo postaviti jedno pitanje, je li vrijeme da se mijenja taj izborni zakon i način glasovanja? Ovo je očigledno postalo, zapravo, glasovanje postalo cirkus, postavljaju se, ja ih nazivam mačkare, pogotovo lokalni izbori, gdje se, znate, i to je opravdano da se razumijemo, znači legalno je glasovati rodbinski, kumovski, određeni klanovi i tako dalje, ali očigledno da i to ne ide i onda se možda pokuša upravo putem ovih dopisnih glasova na neki način nova vrsta prevare ovoga uraditi. Socijalna politika, jako bitna tema za općinu Tomislavgrad. Koliko lokalna vlast može osigurati? Pa evo, uvijek su nam tu na tapeti prvi mladi, ali i za ostale kategorije, za one korisnike proračuna, a i ne samo za njih, nego što vlast može infrastrukturno ili možda logistički napraviti za razne kategorije stanovništva. Pa gledajte, kad čovjek krene razmišljati o različitim kategorijama, dakle možemo podijeliti stanovništvo na više kategorija, to su znači ona djeca u vrtiću, školska djeca, mladi, srednja, znači studenti, ona, radna, studenti, branitelji, radnička klasa, umirovljenici, branitelji i tako dalje. Oni osobe sa posebnim potrebama i tako dalje. Dakle, gdje god se okrenete, zaista su, kao što sam rekao na samom početku, problemi su višestruki i slojeviti i na svakom koraku ćete vidjeti problem. Vidjet ćete problem kod one djece i do onih koji su u staračkim domovima. Naravno da je bitno izabrati kome ćete dati prednost u svemu tome. Da. Je li to prednost ono dijete u vrtiću ili onaj starac u staračkom domu? Je li to ovaj mladi koji nema posla? Ili to onaj student? Znači, treba uvijek naći neku ravnotežu. I naravno da općina određene stvari može uraditi i treba uraditi. Ako ono što je u njenoj ovlasti, nadležnosti je određene stvari, zakon su je dakle, date u obveze, druge stvari rješavaju neke druge razine, ali uvijek mora biti jedna sprega, dakle jedna poveznica mora postojati. Nažalost, kod nas su dosta pokidane, dakle niko s nikim. Mi imamo, znači, puno osoba koje su u domovima, u Bakovićim, ovdje, ondje. Uh-huh. Uvijek se to vodi jedna grčevita borba, način plaćanja i tako dalje. No, u proračunu se mora izdvojiti sredstva, naći sredstva i za mlade, i za stare, i za osobe s posebnim potrebama. Znači, to su, treba ići od prioriteta najugroženijih kategorija. Znači, kako ih neki nazivaju, najranjivijih kategorija.
Dakle, od njih krenuti, ali moraju svi imati svoga prostora, proračun, tim prije. Nismo imali vremena o proračunu razgovarati. Proračun, rashodna strana se itekako može, mogao bih to argumentirati u jednoj cjelodnevnoj emisiji, kako se može rashodna strana smanjiti, znači rashodi, oni bespotrebni rashodi, oni rashodi gdje imamo reprezentacije različite, trošenje sredstava po različitim restoranima, izdavanje nekakvih knjiga koji nikome ne služe, gdje neko sebe promovira, znači pojedinac koji ne služe zajednici i tako dalje. Znači, na razini godine do pola milijuna maraka, minimalno do pola milijuna maraka se potroši, dakle, ni u šta. Za nečije hirove, a to su ogromna sredstva, pogotovo ako računamo da su 4 godine, dakle, izborni ciklus, to je 4 puta 500 000 su 2 milijuna maraka. Nekada se na reprezentaciju trošilo pola milijuna maraka. Znate šta je reprezentacija? Ja sam prvo mislio da je to nekakva ekipa, nisam znao šta je reprezentacija kad sam došao u općinu, na mjesto načelnika, onda sam vidio da su to sredstva koja se troše po različitim restoranima, birtijama, različite poklone, darove itd. Dobro, vaši konkretni prijedlozi, izvolite. Što se tiče socijalne politike, ono je odraz gospodarskog stanja u općini Tomislavgrad. Ne možemo očekivati neku dobru socijalnu politiku ako je gospodarstvo u krizi. Socijalna politika nije samo uplaćivanje socijalnih naknada, iako su i one bijedne. Socijalna politika obuhvaća i školstvo i zdravstvo, o koje smo već spomenuli i koje možda čak bolje izbjegnuti u ovoj temi, jer počela je već jedna vrsta izreka u Tomislavgradu, ne daj Bože da te nešto zaboli. Eto kakvom stanju nam se nalazi zdravstvo. Što se tiče školstva, ulaganje u školstvo je se svelo na farbanje zidova i mijenjanje klupa. Da ne spominjemo da škole u općini Tomislavgrad nisu opremljene informatičkom opremom. Ja to nazivam čak i krednim školstvom, gdje nedostaje čak i kredeka, malo da pričamo o nekim većim stvarima. A sami znamo da bez kvalitetnog i obrazovane radne snage ne možemo ni pokrenuti nikako gospodarstvo. Ista tema, jel? Ma, ista tema, replika. Samo ovdje. Dakle, opet moram reći da ne more, nekako mi kolega Sliško generalizira stvari. Istina je, potpisujem ja dosta toga što on kaže i što je rekao, ali generalno se ne može uzeti. Dakle, ima škola koja ima informatičke kabinete, imaju opremljenost i tako dalje. Nije ono baš tako crno, to moram priznati. Moram reći to zapravo. Druga je stvar što mi imamo puno škola po našim selima gdje imamo 5, 10 ili 15 učenika. To, i nitko se nije pozabavio problemom koji se zove reforma školstva. Što znači reforma? Dakle, ne samo preustroj nastave, ne znam, nije načina učenja i tako, udžbenika i tako dalje, nego i mreže škola. Mi znamo da su naši ljudi osjetljivi na to pitanje kad mu neko kaže ukinut će vam se škola. Ljudi su bili vezani za školu, za poštu, za crkvu i znači to su neki objekti gdje su ljudi cijelo vrijeme nekako, pogotovo stariji ljudi. Međutim, sad je došlo vrijeme da se te male škole jednostavno će se morati na neki način ključ u bravu, osigurati kvalitetan prijevoz, znači da po svako dijete dođe taj školski bus da ga odveze u školu tamo gdje je razred 27 ili 30 učenika, gdje ima informatičke kabinete, gdje ima i dvoranu, sportsku dvoranu, gdje ima i sve one uvjete koje imaju, dakle, sve normalne škole. Evo minuta i za vas. Replika. Što se tiče informatičke opremljenosti škole, ne da nisu opremljene, nisu nikako opremljene. Informatički kabinet ne znači u današnje vrijeme ništa. Ja sam vam naveo primjer samo ploče i krede, da ne spominjem druga nastavna pomagala koja nedostaju u školi. Što se tiče malih područnih škola, mislim da one mogu nastaviti funkcionirati i da njihovo ukidanje znači daljnje onemogućavanje i otežavanje obrazovanja stanovništva u Tomislavgradu. Imamo primjer da, na primjer, za političke stranke rad u općinskim vijećima, to sad izgleda malo demagoški u predizborno vrijeme, no mislim da moramo ljudima pokazati na određeni način, mi političari, da nam je stalo da ostanu to u Tomislavgradu. Pa dio sredstava koje je na razini godine negdje oko 160.000 maraka, zašto ne bi od političkih stranaka i dotacija koji proizlaze iz toga što su u općinskom vijeću preusmjerili u opremanje škola za 160.000 maraka. Ne da možemo opremiti sve škole, nego možemo napraviti informatičko čudo u Tomislavgradu. Ako se slažete. Odlično, odlično. Ne da se slažem. Ne da se slažem, nego evo ja večeras obećavam ovdje na ovoj televiziji i za one koji slušaju. Evo, nas dvojica se možemo dogovoriti da ćemo, ukoliko budemo u vijeću, evo ja ako budemo u vijeću, predlagat ću svakako da se one naknade vijećnicima da se ukinu, da ta sredstva koja mi dobijemo kao vijećnici da idu upravo za razvoj, znači
evo, dijelom škola, dijelom znači, ove populacije koje je potrebno. Znači, sva sredstva. Jeste vi to spremni mene podržati? Ne da sam ja spreman, to stoji u našem političkom programu što nisam vidio kod vas. Ona, u statutu Hrvatske republikanske stranke stoji da se mi zalažemo za to. Ne da vam ne vjerujem, nego nisam imali ste priliku čak da to promijenite. Pa nisam... Sad malo postaje sumnjo zašto bi to mijenjali, a i sada, a prije to niste promijenili. Evo, ako možete mi to odgovoriti. Ne, nisam završio. Dakle, dok sam bio načelnik, naknada je bila 60 maraka za rad u vijeću i plus paušalnik i 30 maraka dnevnica. Dobro. Prije 3 godine opet nisi pratio rad općinskog vijeća. Jesam. Ko je glasovao protiv odluke o povećanju ovoga? Evo, pitanja vas. Dakle, ja i moj kolega Ante Pašalić smo glasovali protiv povećanja toga. E, mislim da to treba reći, ne treba to zatajiti. Nije to neko herojsko djelo, ali smo glasovali protiv te odluke. Ja sam rekao, jedino mrtav može neko podići moju ruku za takvu odluku. Dakle, da općinski vijećnik ima 300 maraka, iako su me uvjeravali da mnogi općine imaju više od toga. Evo, a naša je mirovina naših umirovljenika je 320 maraka, ljudi. Znači, ovo nije populizam, ovo je stvarnost, gospodine Sliško. To se trebao čuti na općinskom vijeću. Ja sam no, dobro, evo, skoro smo imali jedini dogovor, koji je se oglasio na tu temu medijski. Baš sam pratio taj dio. Ne da nisu među najvećim, nego su skoro najveće naknade u Tomislavgradu. Naravno, povećane jesu nakon vas, ali imali ste priliku da je ukinujete dok dobro, se vi s obzirom da nas nema previše u studiju, možemo ovako malo dopustiti van vremena, nije uopće dobro. Problem, naravno. Ali evo, što su prioriteti kada govorimo o nekim drugim ulaganjima, tipa infrastruktura, sve one komunalne stvari na koje lokalna razina najviše troši evo, svoj ja bi... novac? Postoji li neki konkretan projekt? Ja bih dao prednost kolegi Slički da malo on ovoga, pošto ja, da njemu damo više vremena ako nemate ništa protiv. Vidjet ćemo. Evo, tu će dobro. To negdje biti u par sekundi. Dakle, infrastruktura, komunalna infrastruktura javnog segmenta koji je najvažniji i zakon o lokalnoj samoupravi zapravo dat je, odnosno obvezuje jedinice lokalne samouprave. Što je u Tomislavgradu, ako govorimo o Tomislavgradu, naravno da je uvijek i prije izbora i tijekom izbora i poslije izbora uvijek je tema su vodovodi, kanalizacija, lokalne ceste, nekategorizirane ceste. Dakle, to je ona infrastruktura manje više koja deponije smeća, regionalne, subregionalne itd. Jedan problem koji u zadnje vrijeme stoji zapravo u stanju mirovanja. U općini Tomislavgrad koja je zaista ima jedan problem, a to je njena površina od 967 km četvornih, dakle sa 59 naseljenih mjesta. Razvučena je općina među većim prostorno, a evo znamo i sami i prema proračunu, ali i prema svim pokazateljima spadamo u red ne baš razvijenih općina. Tako da je vrlo teško i nezahvalno upravo i ne samo izgraditi tu infrastrukturu, čak je najlakše izgraditi, ali je vrlo teško održavati. Znači te silne kilometre cjevovoda, lokalnih cesta koje povezuje naselja, zaseoke i tako dalje. I u tome smislu, općina Tomislavgrad sada trenutno ima solidnu, što se tiče vodoopskrbe, naravno ima još značajan broj naselja koja nemaju pitku vodu, ali je dosta toga urađeno u zadnjih, recimo, ja bih rekao 20 godina, znači od rata na ovamo, a prije rata mogu reći da je bilo totalno taj segment zanemaren. Tek nakon rata se krenulo određene projekte i oni još uvijek traju, kao što je i kanalizacija u samom gradu, kao što je i popravka tih lokalnih puteva, cesta, kao što je i ta javna rasvjeta. Ali za mene je najveći problem dakle, taj prečistač otpadnih voda koji se još uvijek ne nazire, njegov početak radova i ova deponija smeća. Mi sada imamo na jednom mjestu jednu deponiju koju bih rekao da je jedna divlja deponija na jednom mjestu. I krenulo se u projektima više od 10, 15, 12 godina možda se krenulo u priču sa izradom regionalne deponije smeća. Poslije toga subregionalne gdje bi bile općine Tomislavgrad, Kupres i Prozor Rama. Međutim, izgleda da ti projekti stoje da oni, inače ti projekti nisu baš popularni. Našem čovjeku je najpopularnije kada neko zacrni cestu, kaže asfaltira se, vidite, kopaju bageri, nešto polažu, cijevi, asfaltira se. I to naši ljudi vide. Ove druge stvari, recimo uređenje općinskih službi, odnosno reforma općine, uređenje općinske zgrade, obuka tih djelatnika i tako dalje, to je ono što se ne vidi. To ljudi vide tek kad krenu nešto rješavati, onda vide što znači dobar općinski službenik, što znači loš. Evo zanimljivo izlaganje gospodina Prke. Izvolite. Što se tiče infrastrukture, mi u HRS-u se dakako zalažemo da se infrastruktura razvija. Upravo je kolega Prka, infrastruktura je značajno unapređena u
zadnjih, hajmo reći, od rata pa do vamo. Problem je način na koji se to radilo. Po nama u Hrvatskoj republikanskoj stranci, ako ulažete, na primjer, u zadnjih, hajmo reći, 3-4 godine, nekih 12-13 miliona maraka novca građana Tomislavgrada, zadužite nas, onda je logično da poduzeća koja egzistiraju u Tomislavgradu bar dio tih poslova odrade. Inače, sada imamo situaciju da je od 12 miliona maraka koje je uloženo u infrastrukturu, efekt na gospodarstvo gotovo nikakav. Mi se u tom segmentu bi napravili drugačije stvari od postojeće garniture koja je radila ove projekte. Smatramo također bitnim ovo što je kolega rekao, gradnju pročišćivača voda kao jednih od značajnijih projekata. Što se tiče izgradnje vodovoda, vidimo da i to jednim dijelom nije odrađeno baš kako treba, jer naselja koja su prikačena na taj vodovod u ljetnim mjesecima, nažalost, još imaju problema sa opskrbom vodom. Ovdje je, kažem vam, vrlo bitno način na koji se upotrebljavaju novci građana, u ovom slučaju ili zaduženja ili proračunska sredstva. Po nama to moraju odrađivati kao i u drugim općinama. Pogledajmo samo susjedne općine, Posušje, Livno, gdje većinu infrastrukturalnih radova izvode poduzeća koja su Livna, iz Livna ili Posušja, tako da izravno vrše input novaca u gospodarstvu. Kod nas to, nažalost, nije slučaj. Replika. Kako bi rekao moj jedan pokojni prijatelj, na koga aplaudirate, na koga aludirate? Dakle, i ova priča da se ne bi krivo razumjela. Znači, mi sada imamo jedno kreditno zaduženje za izgradnju infrastrukture. Po meni, nisam siguran da je taj kredit sretno, da se sretno i spretno koristi. Nije bilo, naravno, nažalost, drugog načina do kreditnih sredstava, samo je sad opet pitanje procjene je li potrebno tolika sredstva ulagati, a pogotovo ako sada imamo situaciju da nam sva prljavština iz grada ide, dakle, izravno u rijeku Šuvicu. Ovdje ne prozivam ja nikoga, nego samo kažem i pokušavam doći do jednog rješenja da se nešto uradi tamo prije te rijeke Šuvice, da te otpadne vode ne idu tamo, jer imamo informacije da zaista sav otpad sada iz Tomislavgrada ide u Šuvicu i dalje u jezero. Znači, moralo se taj prečistač voda, on bi se morao početi konačno raditi. Znači, kanalizacija nije uopće sporno, treba li kanalizacija ili ne treba, ona treba. Ali koja sredstva, kojom dinamikom, to je sad pitanje. Znači, i kreditna sredstva koja smo mi kao općina, dakle, dobili, znači, to nisu sredstva niti HDZ-a, niti HSP-a, niti republikanaca, niti HNL-a. To su duvanjska sredstva, to će duvnjaci vraćati. Znači, to ćemo mi vraćati, mi koji tamo živimo. Tako da ne možemo reći da je netko nama nešto dao tu. Mi smo se zadužili i sa tim sredstvima, znači, gradimo i to ćemo vratiti na koncu. Mislim da čak se daje prevelik značaj infrastrukturalnim tim projektima. U 2016. godini pričati o tome da je značajno dovesti asfalt do neke kuće ili priključiti vodu, mislim da je to normalna stvar, pogotovo u Europi. Bojim se da je to uglavnom predizborna priča, da se prostaje kilometar asfalta i kaže evo nešto smo uradili. To su, kao što ste i vi rekli, puno složeniji problemi i tome se treba sustavno posvetiti. Pitanje je u situaciji kad oseljava stanovništvo iz Tomislavgrada, trebaju li se baš toliki novci ulagati ako neće imati efekt na gospodarstvo? Jer za 10-20 godina ko će šetati tim ulicama i voziti automobile? Kad smo već kod iseljavanja, ne znam, imate li tu predviđenu temu iseljavanja, jer smo i nju prošli, ali ja se sjećam, moram ovo reći, i zbog mladog kolege i zbog javnosti. Ja dok sam bio načelnik, neki 10 obitelji selo iz Tomislavgrada, tada je bila opća hajka na Prku, to jest mene i na Čozu, to jest moga prijatelja, predsjednika HNL-a, Prka i Čoza iseliše Duvno. To je tako, a pogotovo i mediji, društvene mreže tadašnje, Tomislav City i tako dalje. Mi smo tada bili zločinci, maltene. Sada, kada imamo zaista jedan egzodus, ali nitko, ama baš nitko, uopće o tome ne raspravlja. Mi smo na vijeću poslali to pitanje. Ma ja nisam poslali to pitanje što sam sretan da naši dunjaci, da moji dunjaci iseljavaju. Vrlo sam nesretan i žalostan. Ali ako postavite pitanje i konstatirate iseljavaju, naša vladajuća struktura kaže, ma ne, to se vama čini, uvijek su dunjaci odlazili. Istina da su uvijek odlazili, ali su se i vraćali. Bojim se da sada odlaze da se ne i vratili. Volio bi da griješim. Volio bi da ovo bude jedan, zaista jedan izlet u nepoznato, jedna avantura, pa da se svi naši ovdje ljudi vrate, ali kako sad stoje stvari. O tome se niti jedna, znači od razine općine, znači niti cijela piramida, uopće o tome nema rasprave. Znači od vrha države. Kao da se ništa ne događa. U ovoj emisiji nemamo previše vremena za jednu takvu zahtjevnu temu, kao što je iseljavanje. Može samo kratko repliku, ako nije problem.
Daćemo vam evo, po dvije minute za zadnju poruku biračima ili ono što nismo stigli obraditi u emisiji. Pa ćemo, evo, ja se nadam, doći i do vašeg odgovora, gospodine Sliško. Ali možemo krenuti od gospodina Prke pred krajem emisije. Neke završne misli. Dvije minute za vas. Dakle, naći rješenje i očekivati rješenje preko noći. Očekivati, dakle, neki čarobni štapić je nemoguće. Ono za što ćemo se zaista zalagati i što pokazujemo, dakle, jer naša izborna, predizborna kampanja ne traje ovih mjesec dana, nego zaista traje cijeli život. Znači, cijeli naš radni vijek, ovoga, mi koji smo u Hrvatskoj nezavisnoj listi i ovoj koaliciji zajedno za Tomislav, većina nas, dakle, živimo od svog rada, znači, većina smo nas privatni poduzetnici, stvaramo novu vrijednost i punimo te proračune o kojima smo govorili. Znači, mi ustrajno raditi, nema predaje. Znači, ja sam došao živjeti u Tomislavgrad prije 30 godina da bi ostao ovdje i tu ću i umrijeti. Znači, a učinit ću sve da život učinim snošljivim sebi, svojoj obitelji, ali i mojim susjedima, mojim prijateljima, bez obzira kako se zvali. Bez obzira, dakle, na njihovu stranačku pripadnost, nacionalnu i tako dalje. Znači, prestoje nam zaista jedan mukotrpan put. Neće nam niko ništa dati. Niko nam ništa nije ni dao do sada, da se razumijemo. Samo su nam dali ono što nam pripada, ali mrvice od svega toga. Znači, mi se moramo boriti i moramo pokazati više zaista istrpljenja, više duha. Pa na koncu ovoga, posljednjih godina i desetljeća, mislim da smo mi od radišnih ljudi se pretvorili u nešto malo drugačije, manje radišne ljude. I za kraj, evo, nekoliko poruka koje ću sada pročitati jer sam ih napisao, one nisu floskula, one nisu parole, nego, dakle, naša je parola i poruka našim biračima. Samo zdravo sjeme može dati zdrav urod. I još nešto, mi, kod nas nema naših i vaših, mi smo svi naši. Poruka našeg kandidata za načelnika Ivana Krstanovića je, dakle, mi smo svi naši. I još nešto poruka svima, dakle, mislimo svojom glavom. Kad drugoga u nedjelju budemo ići na izbore, mislimo svojom glavom. Kome god dali glas, dakle, mi ćemo biti zajedno s vama, dakle, bili u vlasti ili u oporbi, ostajemo u Tomislavgradu i borit ćemo se za Tomislavgrad. Poruka biračima, stvari koje su preskočili možda. Vrlo kratak. Pozivamo sve građane Tomislavgrada da izađu 2. listopada na izbore. Ako im se sviđa politika koja je po nama kontinuitet zadnjih 20 godina, ne glasaju za stranke koje su bile na vlasti. Ako žele neke promjene da mladi ljudi konačno probaju nešto napraviti, mi ne možemo garantirati da ćemo uraditi, kao što je kolega rekao, čarobnim štapićem nešto. Ali mislimo da možemo značajno doprimijeti i poboljšati kvalitet života. Neka izađu i daju svoj glas Hrvatskoj republikanskoj stranci.